Dobrodošli na kanal Dental Centra For Smile. Ja sam Ivan Antolković, sveučilišni magistar dentalne medicine i vlasnik Dental Centra For Smile u Zagrebu. U ovom videu govoriti ćemo šta uraditi kada mi spadne zubna krunica. Želite se educirati o svom oralnom zdravlju? Pretplatite se na YouTube kanal Dental Centra For Smile, stisnite zvonce pored i biti ćete obaviješteni o našim novim videoblogovima čim izađu. Što uraditi ako vam ispadne zubna krunica koju imate cementirano, privremeno ili trajno? Prvo i osnovno, bez panike. Prvo što trebate napraviti nakon gubitka ili loma zubne krunice, pregledajte to područje gdje je zubna krunica ispala i to će vam pomoći da znate da li trebate hitno svog stomatologa. Ukoliko ste pronašli zubnu krunicu, zadržite je i nazovite svog stomatologa. Ukoliko se krunica nalazila u frontalnom, odnosno prednjem dijelu čeljusti koji je vidljiv, tu krunicu uzmite, dobro ju dezinficirajte sa alkoholom, te u apoteci kupite, znači, ljepilo za protezu i privremeno ju prilijepite na mjesto gdje je ispala. I pričekajte do termina kod svog stomatologa. Ukoliko se pak zub nalazi u stražnjem dijelu čeljusti, tu je najbolje da zubnu krunicu ne vraćate, ona nije vidljiva, neće se ništa dogoditi, a ako ju zalijepite, ona bi mogla vrlo brzo ispasti. Tako da nju samo spremite i pričekajte do termina kod svog stomatologa. Ukoliko zubna krunica nije oštećena, već u jednom terminu u Dental Centru For Smile možemo vratiti osmijeh u početno stanje i fiksirati ispalu zubnu krunicu. Ukoliko pak zubnu krunicu ne možete pronaći, može se svakako napraviti nova i nemojte paničariti. Kada se gubitak zubne krunice smatra hitnoćom? Ako sama puknuta zubna krunica ili puknuti zub nosač imaju oštar rub i nepravilan, oni mogu ozlijediti tkivo jezika i to je hitno stanje. Ukoliko patite od jake boli, te ukoliko sama zubna krunica visi, vi ju ne možete ukloniti i postoji opasnost od gušenja, to je također hitnoća. Na šta morate paziti kada ispadne zubna krunica? Ako je zubna krunica ispala, izrazito nam je važna oralna higijena. Znači, perite dobro taj zub, iako on, ako je živ, boli malo na hladno, svakako ga dva put dnevno četkajte, uzmite nekakvu oralnu vodicu koja će također djelovati antibakterijski i pregledajte ga svaki dan kako biste vidjeli da nema dodatna oštećenja ili nekakva puknuća. Izbjegavajte svakako pretoplu i prehladnu hranu ako je zub živ, kako ne bismo iritirali zubni živac. Također izbjegavajte ljepljivu hranu koja bi onda skupljala hranu i nove bakterije i oštećivala sam zubni nosač. Ukoliko je moguće, svakako koristite suprotnu stranu čeljusti za žvakanje i štedite zub nosač gdje je ispala zubna krunica. Idemo zaključiti. Najčešći gubitak zubne krunice se zapravo događa kod privremenih zubnih krunica koje su ljepljene sa privremenim cementom, ali može se dogoditi i kod trajne zubne krunice. Najbitnija stvar je ne paničariti i obratiti se svom stomatologu koji će riješiti problem u vrlo kratkom roku. Pretplatite se na YouTube kanal Dental Centra For Smile, stisnite zvonce pored i biti ćete obaviješteni čim izađe naš novi videoblog. Hvala vam još jednom svima što nas pratite i ukoliko želite da obradimo neku temu koja vas zanima, pišite nam dolje u komentarima ili na mail info@forsmile.hr. Dođite na besplatan pregled i krenimo zajedno do osmijeha.